Nevjerojatno, dakle, Ripley, vjerovali ili ne. To je onaj minimum srama koji svaka pristojna osoba mora imati. To se ne mora učiti u crkvi. I se može naučiti u vojarni, kasarni, doma, u odgovoru. Tako su stid, da neke stvari ne radiš. Da imaš respekta prema nečemu, da se nečeg bojiš. To može biti Bog, može biti nekakav moralni kategorički imperativ, može biti neka ezoterija kao u istočnim religijama, može biti New Age, ali da imaš neki respekt, dakle ono, prema, da razlikuš dobro od zla. Eto, to je to. DORH, dame i gospodo, Hrvatska nema tužiteljstva. Vodi ga duboko kompromitirana i ispolitizirana osoba koja je došla tamo na samom kraju prvog Plenkovićevog mandata, na prevaru, zadnji dan, putem namještenog javnog poziva, sama to kaže, sama to priznaje da je išla na razgovor kod Bošnjakovića, autora onog idiotskog zakona o sudovima, idiotskog zakona i neustavnog o sudovima, koji se na kraju raspao pred očima svih nas i na kraju izabran Dobranić. Kako? Ja sam rekao da ću ga predložiti. Samo se vi igrate s javnim pozivom. A vi ga odbite. E sad, to čak i za HDZ. Isus. Kad spominjete DORH, čuli smo i izjave iz DORH-a da zapravo ne postoji država u Europskoj uniji gdje politika toliko proziva tako važnu instituciju pravosudnu. Zato što, koja politika? Vlast ih obožava. Političke izjave općenito. Opozicijska politika ovdje samo Amerika. A vi ste ih dosta kritizirali. Kako tamo politički imenuju suce, tužitelje, dakle to je politizacija 100 na sat. A nemojte uspoređivati Dansku i Hrvatsku, to nije za uspoređivati. Ili Nizozemsku. Dakle, da, naravno, to je posao političke opozicije. Nego šta bi trebalo raditi? Gledat kako im se dovode podobna osoba na čelo represivnog sustava, pod fintom i izlikom javnog poziva, osoba koja nikad nije radila kazneno pravo, pred penziju postaje glavna državna odvjetnica, genijalna ideja, koju hvataju u laži, u nesposobnosti, dakle u štićenju kriminalaca, članova predsjedništva HDZ-a, šta bi trebalo opozicije? Izvinite. Šta bi trebalo? Vi ne vjerujete njihove argumente. Vi ne vjerujete njihovim argumentima i mislite da se štitilo nekoga. Kojim argumentima? Pa da su bili tehnički propusti, da nitko ne... Imate članicu predsjedništva HDZ-a, Gabiku, notornu Gabiku koja je krala iz očiju, milijone kuna, i odbijaju provesti istragu protiv nje. I onda im iz njihove kuće, njihova dojučerašnja kolegica uvali kaznu. I kaže lažem. Šokiran sam se govoreći, ali to je činjenica. I otkrije se cijeli niz laži. I sad me pitate, kome vjerujem? Pa nije to pitanje kvalifikacije, to je pitanje ono dvije vijuge u glavi. Nekim ljudima je izvađen mozak. Pametno, dakle, nemaju uopće mozak. Uspjela operacija. A dobro, pitamo vas, činjenica je da je USKOK vodi više kaznenih postupaka protiv gospođe Žalac, pa... A vi dovodite u pitanje da štite nekoga. Okej, okay, protiv šta? Za krivo parkiranje? Za opstveni riječnik, za šta vodi? Ovo je najteže kazneno djelo. U ovoj aferi vjetroelektrane. Aha, a ovo ime promet. Pa ja, mislim, ono, kako da kažem, dakle, mene stvarno zanima hoće li za to netko odgovarati. Dakle, nisu radili. To ne znači da njoj ima spasa, pa nema spasa. Dakle, s obzirom na to što se sve natvorilo na reči. Hoćete mi reći da je to što su priveli jučer gradonačelnika Kutine znak pravovjerja? Dakle, to me uopće ne zanima. Ti naprosto nemaš pravo na takvu grešku, niti jednu. Argument ne može biti, kontrargument ne može biti, ali oni, pa da, proganjaš lopova. Mislim, ja to govorim prije pravomoćnosti presude, jer to su tako pokletni seljaci i džepari, da se to naprosto vidi. Dakle, nemaju čak ni onu finesu, ono da, ne znam, da maznu sa stilom. To krade iz oči. Dakle, nemamo tu šta razgovarati. Mislim, oni se mogu izvući na proceduralnu grešku, kaže desno, jedino. To im je zadnja šansa. To je to, potpuno jasno šta su radili, kako su mažnjavali novac, kako su glupi u stvari. Što očekuju od nekoga koji je ono, Zetorov traktor u dvorištu zamijenio Mercedes, čiji postoji mjesto. To je pohlepa. Nažalost, takvi dolaze iz malih gradova gdje ima pametnih ljudi, ambicioznih ljudi, uglavnom dolaze džepari, bunaroši. Ti su najjači, dakle, oni su najbezobrazniji, najpohlepniji i tu su. Gospođa inače još uvijek krasi sučelje web stranice HDZ-a kod članica predsjedništva.